Poštovani gledatelji, dobro vam večer u Dnevniku. Ostanite s nama. Evo što donosimo. Nastavkom pretrage terena masovne grobnice u blizini Vukovara pronađeni su ostaci najmanje 11 osoba, priopćeno je iz Ministarstva hrvatskih branitelja. Da bi jedno od dosad pronađenih ostataka moglo pripadati njezinu sinu Mirabelu, nada se i Vinkovčanka Spomenka Pušić. Uhićen trojac iz Srijemskih Laza zbog sumnje u počinjenje kaznenih djela protiv života i tijela dvojice 28-godišnjaka iz Antina i Vinkovaca. Policija ih tereti za ubojstvo u pokušaju i kaznenog djela teške tjelesne ozljede u pokušaju. Predani su pritvorskom nadzorniku. U okviru Vinkovačke adventske manifestacije Bajka na Bosutu u tijeku je postavljanje klizališta za sve građane ove godine na novoj lokaciji. Na završnoj konferenciji u Iloku rezimirane sve aktivnosti druge faze projekta Zaželi. U masovnoj grobnici u blizini Vukovara pronađeni su posmrtni ostaci najmanje 11 osoba za koje je preliminarno utvrđeno da potječu iz Domovinskog rata, priopćeno je danas iz Ministarstva hrvatskih branitelja. Posmrtni ostaci ekshumirani su iz masovne grobnice pronađene na području između sela Pačetin i Bobota. Podsjetimo, nakon što su na navedenoj lokaciji na kojoj se nalazi ilegalno odlagalište otpada pronađeni posmrtni ostaci 5 osoba, daljnjom pretragom otkrivene masovne grobnice pronađeno je još posmrtnih ostataka, a provedenom ekshumacijom je utvrđeno da se radi o najmanje 11 osoba. Slijedi antropološka obrada ekshumiranih posmrtnih ostataka, nakon čega će biti poznato više detalja, a potom i proces identifikacije DNA analizom, o čijim će nalazima, kažu iz ministarstva, biti pravodobno obavještene obitelji i cjelokupna javnost. Nastavlja se pretraga terena na kojem je pronađena ova masovna grobnica. Da bi jedno od 11 dosad pronađenih posmrtnih ostataka na odlagalištu otpada kod Bobote moglo pripadati njezinu sinu, nada se Vinkovčanka Spomenka Kušić, dugogodišnja predsjednica Udruge zatočenih i nestalih branitelja Hrvatska majka Vinkovci. Njezin sin Mirabel, o kojem je na Vinkovačkoj televiziji tijekom ovogodišnje obljetnice stradanja Borova naselja premijerno prikazan film Gdje je Miro, ranjen je odveden iz Borovo Komerca u smjeru Trpinje, a prema saznanjima zajedno s najmanje 15 hrvatskih branitelja nakon cjelodnevnih tortura odvezen je u smjeru Bobotskog kanala. Ondje je strijeljan i zakopan. Njegovi posmrtni ostaci do danas nisu nađeni. Samo s područja Vukovarsko-srijemske županije obitelji traže 520 osoba, od čega je 386 nestalih i nasilno odvedenih s područja grada Vukovara. Nema ekshumacije na kojoj ona nije bila i to ću vam uvijek reći. Farmalova, Svinjarevci, Bogdanovci, Cerić, Šarvis, Dola, Berak, Tordinci, Vukovar i nebrojene druge lokacije, Spomenka ih se svih sjeća do u detalja. Danima sam hodala oko grobnice, ružno reći oko rupe, oko one grobnice i tražila što ću vidjeti, što mi privuklo da je tu moje dijete. Gledajući one lubanje, razbacane kosti. Nakon masovne grobnice kod Bogdanovaca, u kojoj su 18. siječnja 2020. pronađeni posmrtni ostaci četvorice branitelja, studeni 2021. donio je vijest o 151. pronađenoj masovnoj grobnici kod Bobote. Nakon prvotnih 5 zasad je nađeno 11 posmrtnih ostataka. Spomenka ondje još nije bila zbog bolesti. No ima čuda neki osjećaj, kaže, možda bi tamo mogao biti i njezin Miro. Nešto me je prvo onako štrecnulo, šok neki, onda sam rekao, Bože dragi, pa pomozi mi da moj Miro bude tu. Jer je pretpostavka kako sam dobila od odvjetništva županijskog da je odvežen tamo, da su ga tamo ubili i zakopali. Njezin Mirabel s grupom od 15 Vinkovčana otišao je u pomoć Vukovaru 26. rujna 1991. Početkom studenog je ranjen i prevezen u Borovo Komerc, a nakon sloma obrane Borova naselja izveden i odvezen u do jednog poslijepodneva za Spomenku nepoznatom smjeru. Ja sam dobila poslijepodne. Su mi donijeli obavijest da
su ih izvadili ranjenike iz Komerca na Trpinskoj cesti, da su ih maltretirali, tukli i onda su ih odvezli u Trpinju, u Upikov hangar. Tamo su ih maltretirali do naveče i onda su ih odvezli na Bobotski kanal, ubili da su ih tamo zakopali. Zapovjednik teritorijalne obrane Trpinja Stevo Pantić, koji je izdao zapovjed da se sanitetski kamion s vukovarskim braniteljima i civilima zaustavi u Trpinji i desetorica optuženih, pravomoćno su osuđeni na ukupno 139 godina zatvora zbog ubojstva 15 hrvatskih branitelja i civila u Trpinji. No, njihovi posmrtni ostaci do danas nisu nađeni. Možda postoji nada da ću ga tamo naći, ali tko god našao od ovih 10, ja mu želim sreću, sve da se smiri. Koje će obitelji naći mir, znat će se nakon provedene DNK analize koja slijedi nakon antropološke obrade ekshumiranih posmrtnih ostataka. Kako je čekati nalaze, spomenka nažalost dobro zna. Ta DNK analiza se stvarno radi temeljito. Ponavljena je tamo dole što ima na krematoriju, oni ljesovi, to ima tu. To je već ponavljeno par puta, ali ne podudara se s nikima. Sve nade polaže u Hrvatsku upravo za zatočene i nestale i napore resornog ministarstva i ministra na terenu. Po mom sudu je dobar. Ja sam zadovoljna s njegovim radom, a sa dečkima na terenu pogotovo. Sama lokacija posljednje pronađene grobnice za koju analiza nalaza tek slijedi ni najmanje ju ne čudi. Oni kopaju blizu vode da bi što prije strunilo u smetlište tako gdje bacaju svega i svašta. Oni se nadali da se to nikad neće naći. Oče, polako. Nada polaže i u priziv savjesti onih koji znaju. Ma ne moraš doći meni reći. Pošalji, eno, imamo ured u Vukovaru, pošalji papirić, tamo stavi u poštanski onaj sandučić. Pa napiši ako išta znaš, pomozi nam. Jer uvjerena je spomenka i nakon svih ovih godina mnogi će i dalje samo pokušati zaspati mirno. Ali će nam moje suze po noći bar nekad probuditi. I njezine suze mnogih majki. Spomenka je na čelu udruge Hrvatska majka Vinkovci od 2000. Danas traže još 30 nestalih uz 10 osoba za koje više nitko ne dolazi pitati. 30 godina je jako puno. Za reći 30 godina, a di tražiti 30 godina i živiti ovim životom 30 godina. 30-godišnje traganje za sinom, nebrojne ekshumacije, obilasci terena, traume, ispitivanja nadanja. Spomenki su krenuli na naplatu. 2 srčana udara, 1 moždan i 4 operacije. Vijest o 11 posmrtnih ostataka nađenih kod Bobote stigla je na njezni 73. rođendan. Ljude poput spomenke za rođendansku želju ne pitate, jer je suvišno, jer ju znate, jer je jedna i ista već 30 godina. Poželite samo da se ovoga puta i ostvari. Kad bi ga našla, bila bi, mislim, ne znam kako je reći, najsretnija, ali bila bi najsretnija da se smiri i on i ja. Temeljem prikupljenih saznanja o fizičkom napadu više osoba na dvojicu muškaraca koji se zbio 21. studenog oko 2 sata u prostorijama lovačkog društva u Starim Jankovcima, policijski službenici Policijske uprave Vukovarsko-Srijemske proveli su kriminalističko istraživanje nad 21-godišnjakom, 37-godišnjakom i 46-godišnjakom zbog sumnje u počinjenje kaznenih djela protiv života i tijela, izvijestila je policija. Kriminalističkim istraživanjem utvrđena je osnovana sumnja da su tijekom navedenog fizičkog napada osumnjičena trojica, svi iz Srijemskih Laza, nanijeli teške i lakše tjelesne ozljede dvojici 28-godišnjaka iz Antina i Vinkovaca. Zbog težine ozljeda 28-godišnji Vinkovčanin je prevezen u KBC Osijek. Protiv trojice osumnjičenika policija je nadležnom državnom odvjetništvu podnijela kaznenu prijavu zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela ubojstva u pokušaju i kaznenog djela teške tjelesne ozljede u pokušaju. Zbog automatskog pištolja s prigušivačem, 3 spremnika i 32 komada streljiva pronađenih pretragom doma kod 21-godišnjaka, policija je protiv njega podnijela i kaznenu prijavu zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela, nedozvoljeno posjedovanje, izrada i nabavljanje oružja i eksplozivnih tvari. Osumnjičeni su danas predani pritvorskom nadzorniku Policijske uprave Vukovarsko-Srijemske.
U nastavku dnevnika o epidemiološkoj situaciji u zemlji u posljednja 24 sata zabilježeno je 3858 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas gotovo 29.500. Na bolničkom je liječenju 2.500 pacijenata, od kojih se za život na respiratoru bori 314 njih. Preminule su 73 osobe, izvijestio je nacionalni stožer. U najistočnijoj županiji u protekla 24 sata na koronavirus pozitivne su 104, hospitalizirane 84, a dvije su osobe preminule, javlja lokalni stožer. Zavod za javno zdravstvo Vukovarsko-srijemske županije i Dom zdravlja Županja pozivaju sve zainteresirane punoljetne osobe na cijepljenje, koje je organizirano u Domu zdravlja Županja u četvrtak 2. i subotu 4. prosinca. Na medijskoj konferenciji Nacionalnog stožera protekloga tjedna govora je bilo o organizaciji adventa u gradovima diljem zemlje. Šef stožera Davor Božinović ustvrdio je kako nema odluke o tome kako će izgledati održavanje adventskih manifestacija, dodavši da se one održavaju na otvorenom. A na otvorenom je i ove godine vinkovačka adventska manifestacija Bajka na Bosutu, u okviru koje se na novoj lokaciji postavlja klizalište za sve građane. U jesen slavonski sokak, a po zimi polako poprima obrise Bajke na Bosutu, u kojoj glavnu ulogu imaju borovi, lampice i led, a obveznu opremu čine kape, rukavice, osmijeh, ali i klizaljke. U petak zapravo dolazi ova glavna mašinerija vezana uz klizalište, a ovo je više ovi pripremni radovi, tako da nadam se da ćemo do 11. zalediti, a s obzirom na vremensku prognozu sve ide tome u prilog. Atraktivno klizalište okrugla oblika s čak 450 četvornih metara leda dio je adventskog programa koji će zasigurno očarati kako male, tako i velike posjetitelje. Baš gledam kako pripremaju lijepo klizalište i možda i čak i na bolje mjesto nego što je prijašnjih godina bilo. Kako vam se sviđa Kitchen Grad? Prekrasan je, prekrasan. Svake godine je sve ljepši. Čemu se najviše veselite? Pa tom zajedništvu. To malo da zaboravimo u kojoj smo situaciji trenutno, da se opustimo, da se ponovo družimo, da iskoristimo evo, to blagdansko vrijeme, da posjetimo svoje bližnje i to je to. A ćete posjetiti Vinkovački? Pa naravno. A lepinjice će se moći pojesti, a kuhano vino popiti u ritmu božićnih hitova iz gastro kućica tik uz klizalište, koje će biti okićeno mnogobrojnim jelkama, te tako nuditi pravi zimsko-blagdanski ugođaj. Od popratnog sadržaja i ove godine naravno tu su nam zabavni koncerti koji kreću već od 11. i bit će svake subote. Ugostiteljska ponuda, suvenirnica gdje ćete moći po prvu godinu kupiti nešto vezano baš za advent u Vinkovcima, odnosno bajku na Bosutu. Bajku koju će ljubitelji zimskih sportova, dugogodišnji sportaši i klizači početnici, kao i svi zaljubljenici u božićne blagdane, sigurno rado posjetiti. To će biti nekakve ture od 45 minuta, znači 75 osoba može biti na ledu, onda će biti 15 minuta za čišćenje leda i pripremanje za sljedeću turu. A dok se čeka sljedeća klizačka tura, vrijeme će se moći upotpuniti predajom pisma djedu Božićnjaku, kako bi darovi za Božić stigli na vrijeme. U središtu ovog klizališta će nam biti kućica djeda Božićnjaka sa raznim igraonicama i naravno jedino što je bitno je da je djed Božićnjak tu i da se pisamca mogu ostaviti. Ostavljena pisamca i stvorena sjećanja koja će se prepričavati godinama samo su dio blagdanskog užitka koji će ove godine s pogledom na Bosut s tisuće upaljenih svjetala ovogodišnji advent u Vinkovcima pružiti svojim posjetiteljima. A iz organizacijskog odbora podsjećaju kako je javni natječaj za adventske kućice za sve ugostitelje i izlagače otvoren sve do 3. prosinca ove godine.
Hrvatski zavod za zapošljavanje područni ured Vukovar bilježi povećanje broja uposlenih žena na projektu Zaželi druga faza na širem vukovarskom području. Samo u Ilučkom kraju posao u projektu dobilo je 40 žena u nepovoljnom položaju na tržištu rada, koje su brinule za više od 300 krajnjih korisnika, starijih osoba pretežno u samačkim kućanstvima. Projekt u vrijednosti većoj od 3.600.000 kuna priveden je kraju. A o svim realiziranim aktivnostima govora je bilo na završnoj konferenciji. Oprati posuđe, obrisati prašinu, spremiti stol, unijeti drva u kuću. Bili su to svakodnevni poslovi žena zaposlenih u okviru projekta Zaželi druga faza, koje su obavljale od 1. listopada 2020. do 30. rujna ove godine. A u sve kućanske poslove uvijek je bilo vremena i za obične male razgovore, na kojima je i danas zahvalno više od 300 korisnika projekta, osoba treće životne dobi iz Iloka, Šarengrada, Babske i Mohova. Mi smo toliko stvarno tim ljudima potrebni da, mislim, ko je taj program napravio, stvarno je nešto humano. Humano za obje strane, i korisnike i žene u nepovoljnom položaju na tržištu rada, koji je danas s navršenih 50 i više godina teško mogu pronaći posao. Zato što smo mi žene trećeg doba. Mi nemamo di više raditi, a fali nam godina dvije do mirovine, a to je jedini, ne bih htjela biti na socijali i to, ali ovo je super. Ja čestitam onom koji je to izmislio i koji je stvorio. Jedinice lokalnih samouprava unazad 3 godine aktivno prijavljuju svoje projekte na javne pozive i grad Ilok je prepoznao priliku da dvjema skupinama, nezaposlenim ženama i osobama treće životne dobi koji žive u pretežno samačkim kućanstvima, olakša tešku svakodnevicu. Kroz projekt je zaposleno 43 osobe, od toga 40 žena u nepovoljnom položaju na tržištu rada, koje su pružale usluge pomoći u kući našim korisnicima starije životne dobi, znači 65 godina. Nositelj projekta Zaželi faza 2 je grad Ilok, a partneri na projektu su Centar za socijalnu skrb i Hrvatski zavod za zapošljavanje područni ured Vukovar, koji na širem vukovarskom području bilježi čak 47% više žena uposlenih u projektu Zaželi druga faza. Doista je velik značaj ovog projekta koji omogućava upravo ženama koje su ciljana skupina koja se teško zapošljava da se zaposle upravo u svom mjestu. Sve odrađene aktivnosti u okviru projekta koji je u provedbi od 16. srpnja 2020. do 16. siječnja 2022. godine rezimirane su na završnoj konferenciji u Iloku, u okviru kojega su dodijeljena uvjerenja o završenoj edukaciji žena. Žao nam je što ovaj projekt završava nešto prije zime, jer obično je zimski period dodatno opterećenje za naše građane, ali evo nadamo se da bi već možda 2., 3. mjesec, možda i 3. faza projekta za želi mogla biti spremna. Kako bi zaposlenice u projektu jednostavnije obavljale zadatke na terenu, grad Ilok ostvario je brojne suradnje, među kojima su Iločki crveni križ i Dom za stare i nemoćne, ženska udruga Izvor iz Tenja i udruga gluhoslijepih osoba grada Osijeka i Osječko-baranjske županije. Već mjesec dana marljivo rade na likovnoj radionici kako bi sve pripremili na vrijeme i u okviru županjske zimske bajke upriličili izložbu radova. Bilo da je riječ o likovnoj ili glazbenoj radionici, svakoj se raduju i sve zadaće obavljaju s istim žarom. Riječ je naime o polaznicima cjelodnevnog boravka za odrasle osobe s intelektualnim i mentalnim oštećenjem gradskog društva Crvenog križa i Županje. Raduje se narodi, kad čuje te glas. Ovo je tek jedna od pjesama koju su naučili na glazbenoj radionici pripremajući se za božićni koncert kojeg će, kao i prošle godine, emitirati putem YouTube kanala. Poruka je te pjesme da se svi trebamo radovati, da ne trebamo biti tužni, nego samo sreća, širiti ljubav, sreću i dobrotu. Tu misiju prenose na sve što rade i čega se dohvate, pa smo i ljubav i sreću i dobrotu pronašli u svim radovima nastalim njihovim rukama.
A to je neka posebna tehnika? Da, posebna. To radimo sa tata Nevenkom. Radimo NK u stiku, toplom peglom i voštanim bojama. I radimo još poznato kao bakrorez, ali u sad suvremeno se kaže crtorez. To je bockanje po tvrdoj foliji. Anica joj je vična, te nam je u trenu pojasnila kako se radi. Meti se folija i ona na foliju papir crteš. I ona se precrta. I ona sa olovkom se precrta da se stisne da se nacrta. I ona kad nacrtamo, ona pockamo ovako rupice. A kao rezultat marljivog rada nastanu ovi radovi. Još jedna tehnika ih je zaokupirala, a njom se bavio Mario. Ovo je tehnika jedna koja me naša draga voditeljica naučila i mogu vam reći iskreno. Ja kada ovo radim, sad se opustim i to je tehnika sa točkanjem. I Martinove ruke su bile zaposlene. On je izrađivao magnetiće i privjeske. Motivi? To je to borovi, božićni ukrasi, koji kakvi. Sve su to božićni ukrasi. Borovi, eto, malo smo to utipkali kao neke lampice. Hoćete biti jedan bor sa velikom zvijezdom. Pa pjevamo, plešemo, to svašta, svašta pomalo. A sve s razlogom, jer pred njima je Županjska zimska bajka gdje će se predstaviti sugrađanima kao što su to učinili nedavno, izloživši na središnjem gradskom trgu svoje radove. 40 ih je i svaki su dan ovdje i svaki dan rade, ponekad tematski kao sada u vrijeme adventa, a ponekad ono što im je srcu drago. Pa evo ja sam tu, dolazim, družim se s njima. Pa tu smo ko jedna obitelj, lijepo nam je tu, sve radimo. Kada ih jednom upoznate, poželite se ponovno vratiti i družiti se s njima, jer svaki trenutak oplemene i iznova vas upozore što je zapravo bit života. I to je nešto što nema cijene. Pa evo poruka svima, svim ljudima dobre volje, samo nek paze na sebe. I neka budu zdravi, živi, veseli. I uvijek, kako je to Megica istaknula na početku ove priče, širiti ljubav, sreću i dobrotu. Oni to čine ne samo u ovom vremenu došašća, kada smo više nego ikada pozvani pospremiti ladice života i odjenuti na sebe samo ono što nosi etiketu čovječnosti, na koju su nas iznova upozorili svi oni. U suradnji Županijskog povjerenstva za suzbijanje opojnih droga i drugih ovisnosti, osnovne škole Ivana Gorana Kovačića i Vinkovačkog plivačkog kluba Orion u mjesecu borbe protiv ovisnosti organizirali su plivačko natjecanje pod nazivom Plivajmo za zdrave Vinkovce. Mogućnost sudjelovanja imali su učenici od 5. do 8. razreda osnovnih škola grada Vinkovaca s ciljem promicanja pozitivnog razvoja mladih, razvijanja pozitivne slike o sebi, prevencije rizičnih ponašanja, usvajanja zdravih životnih ciljeva, ali i afirmacije i popularizacije plivačkog sporta. Na natjecanju su sudjelovala djeca svih osnovnih škola grada Vinkovaca, znači svih 7 škola, učenici od 5. do 8. razreda i to njih čak 130 koji su se okušali u plivanju sve 4 plivačke tehnike i u štafeti. Cilj ovog natjecanja nije isključivo promocija plivačkog sporta, nego promocija zdravih stilova života, zdravih navika, usvajanja pravilnih oblika ponašanja i zapravo pokazivanja na koji način djeca mogu provesti svoje slobodno vrijeme, da je ono strukturirano, da je ono sigurno i da roditelji mogu znati da zapravo jedno strukturirano slobodno vrijeme je jedan od najjačih zaštitnih čimbenika u prevenciji razvijanja nepoželjnih oblika ponašanja. I na kraju dnevnika podsjetnik još na najvažnije vijesti dana.
Nastavkom pretrage terena masovne grobnice u blizini Vukovara pronađeni su ostaci najmanje 11 osoba, priopćeno je iz Ministarstva hrvatskih branitelja. Da bi jedno od dosad pronađenih ostataka moglo pripadati njezinu sinu Mirabelu, nada se i Vinkovčanka Spomenka Pušić. Uhićen trojac iz Sremskih Laza zbog sumnje u počinjenje kaznenih djela protiv života i tijela dvojice 28-godišnjaka iz Antina i Vinkovaca. Policija ih tereti za ubojstvo u pokušaju i kaznenog djela teške tjelesne ozljede u pokušaju. Predani su pritvorskom nadzorniku. U okviru Vinkovačke adventske manifestacije Bajka na Bosutu u tijeku je postavljanje klizališta za sve građane ove godine na novoj lokaciji. Na završnoj konferenciji u Iloku rezimirane sve aktivnosti druge faze projekta Zaželi. I dnevnik je gotov. Hvala što ste i večeras bili s nama. Uz poziv da i u nastavku ove večeri, poštovani gledatelji, ostanete uz naš program. Do sutra. Doviđenja.